Sad smo se zadržali pored ove ljepotice, sad ćemo se malo maknuti da se dignemo vizualni rating, pa ćemo se pomaknuti kod ovog zgodnog mladića, da, čovječuljka. Ovo je predivno i taj osjećaj razlike teksture crnog plašta i kako je glatka. Aha, neko nas snima. Bok. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Evo nas u muzejsko-galerijskom prostoru Svetih Srca, gdje trenutno gostuje jedna prekrasna, zanimljiva, šarolika izložba pod nazivom Ningyo, umjetnost i ljepota japanskih lutaka. S nama je Jenny Gobić-Bravar, koja je koordinirala izložbu. Kako to da je ova izložba, eto, sad upravo kod nas? To je bilo smiješno. U stvari, jedna druga izložba mi je predložena zato što je trebala doći u Hrvatsku. Međutim, nismo uspjeli organizirati dovoljno prostora. Bila je toliko velika izložba da u naše prostore nije mogla stati. Međutim, suradnja sa japanskim veleposlanstvom je bila tako ugodna da mi je veleposlanstvo odmah reklo: ako bude drugih mogućnosti, da li biste prihvatili naše izložbe? Ja sam rekla svakako, jer između ostalog ja sam veliki ljubitelj Japana i japanske tradicije i japanske moderne. I onda se pojavila mogućnost ove izložbe koja je putujuća i putovača po svijetu da predloži i prikaže Japan svijetu. I čim su mi je predložili iz japanskog veleposlanstva, ja sam pitala ravnatelj je rekao može i ja sam rekla sva sretna može. Možemo vidjeti jedan presjek japanskih lutaka od davnih tradicija i izrade lutaka do suvremenih. Tako, sve do današnjeg dana, u stvari, obzirom da završavamo sa lutkicama koje predstavljaju Tokio olimpijske igre 2020. koje naravno nisu održane, ali se nadamo da će se ipak održati. Izložba je koncipirana u 4 sklopa. Prvi dio govori o tradiciji japanskih lutaka od pradavnina, pa sve do danas. Drugi dio govori o japanskim lutkama kao umjetničkim dijelima. Treći se odnosi na bogatu tradiciju izrade lutaka u narodnoj umjetnosti, a četvrti govori o utjecaju svega ovoga što smo spomenuli na lutke danas. Sveta Srca su u stvari druga destinacija na putu ove izložbe koja je krenula svjetsku turneju. Ona je krenula u svjetsku turneju direktno iz Japana u potpuno obnovljenom postavu. Izložba je stara, ali naravno da su se neki izložci s vremenom i oštetili i trebali su obnovu. I ako ljudi gledaju legende, u stvari vidjet će kada je lutka proizvedena. Tako da su stvarno, neke lutke su potpuno nove, tek napravljene u Japanu, stigle su u Vukovar. Znači prva destinacija je bila Vukovar, ova isto 2020. na primjer. I znači u Vukovar i iz Vukovara ovdje za Pulu. I onda ide dalje u bijeli svijet. I ide dalje, on se zove Takasaki Daruma. Inače, Daruma lutke su uvijek ovako kružnog oblika i teorija je ta da one su tako napravljene da ako ih lupite, one će se vratiti, nemojte ih lupat naravno, ali ako ih lupite, ona će se vratiti u stojeću u smislu toga kako se uvijek i mi podižemo natrag na noge. A ova konkretno lutka se poklanja nekome za ispunjenje želja, uvijek je bez očiju i znači kad zaželite želju koju želite da vam se ispuni, se nacrta jedno oko. A kada se želja ispuni, onda se nacrta drugo oko kao simbol želja je ispunjena i lutka je poslužila svojoj svrsi. Još jedna posebnost u stvari ove izložbe je to što se omogućuje slabovidnim i slijepim osobama taktilni kontakt sa određenim predmetima. Da. Ja sam bila presretna kad su mi dozvolili. Ja sam pitala najprije, znači, japansko veleposlanstvo koje je dalje pitalo autore izložbe da li bi se neke lutke smjele dodirivati u svrhu prezentacije slijepim i slabovidnim osobama i oni su to, stvarno su srčano to prihvatili, rekli su da su jako oduševljeni uopće idejom da tako nešto napravimo. Dali su mi popis lutaka koje se naravno ne smiju dirati jer su osjetljive, što sam i sama svjesna da se ne može. I onda smo od tih odabrali koje bi bile najreprezentativnije, tako da i slijepe osobe će moći doći posjetiti, uz naše vodstvo naravno, ispričat ćemo im priče koje se vezuju uz lutke koje dodiruju, tako da i oni osjete na šta te lutke liče. Jedna od tih lutaka je i Daruma. Da, odlučili smo i Darumu. On je dosta stiliziran, ali mislim da u ovom kontekstu nije toliko bitna činjenica njegovih detalja, nego da osjete upravo tu njegovu stiliziranost. I onda naravno, tako je, i kad se ispriča priča o njemu, on dobiva na svojoj veličini. Da, na kraju krajeva oči se mogu... Ima detalja, naravno. Sve je istaknuto. Sve, ono što su osnovne njegove fakture su istaknute i mogu se opipati. Čak smo razmišljali, sad moram to samo realizirati, lutke koje će se dodirivati ćemo napraviti i taktilne crteže kanđija koje ih predstavljaju, znači njihovog imena na japanskom.
tako da bi mogli osjetiti na koji način se u Japanu piše, a dole će biti na brajici čitanje na hrvatskom. Znači da mogu opipat znak i onda pročitati kako se taj znak će biti reljefni, a dolje će biti brajica. Brajica, tako je, kao prijevod na hrvatski. Da, pa mislim da je simpatično. Ja sam ljubitelj tog japanskog jezika, tako da kad sam ja počela shvaćati šta je kanji i od čega se sve sastoji, meni je to bilo novi svijet, tako da razmišljam da možda i drugim osobama može tako djelovati. Odlično. Hvala puno, Jenny. Hvala puno. I vidimo se na izložbi. Dođite na izložbu!